Dobar dan, danas se nalazimo ispred poznatog učeničkog doma Luka Botić ovdje na Trnju. Ovaj učenički dom dobro je poznat iz razloga što je još 2018. godine bio najavljivan od gospodina Bandića i Lovrića da će postati nova hotelijersko-turistička srednja škola za 700 učenika. Za taj projekt je svojevremeno bilo izdvojeno, odnosno planirano 31 milijun kuna. I gospoda iz gradske uprave su najavljivali da će ovaj ovdje objekt biti završen u roku od 12 mjeseci. Sami radovi su bili doduše započeti, međutim misteriozno su prekinuti nekoliko mjeseci prije samoga potresa. Koliko je pitanja koje bismo ovdje željeli postaviti? Šta je sa tim objektom koji je bio najavljivan od gospodina Lovrića i gospodina Bandića da će biti najsuvremeniji objekt školstva u gradu Zagrebu i da će biti zapravo put obrazovanja gradskog, odnosno zagrebačkog obrazovanja i školstva za 21. stoljeće. Gdje je nestao 31 milijun kuna koji je bio najavljivan i koji je bio spremljen upravo za ovakav jedan objekt? Da li je ovo stvarno ovo derutan objekt koji je izgleda kao iznutra kao Hiroshima i Nagasaki, nešto što ćemo gledati zapravo u gradu Zagrebu 21. stoljeća? I zadnje pitanje koje bismo htjeli postaviti je ono što postavljaju i sami učenici. Do kad ćemo se mi morati seliti, do kad ćemo morati čekati objekt koji čekamo godinama, jer jednostavno bi samo željeli studirati i učiti i izučavati onda zanat i pridonositi hrvatskom društvu kasnije kroz posao i kroz rad. I evo, na šta je potrošeno 31 milijun kuna? Evo, molim vas da to sve usnimite, jer ovo je naša realnost i to ćemo sigurno stati na kraj. I kroz javne nabave i kroz ostale modalitete izvlačenja novca imali bismo više novca za naše školstvo, za našu djecu, za naše vrtiće, za naše umirovljenike. MOST će na tome ozbiljno raditi i u gradu Zagrebu i na nivou Hrvatske. Pokazali smo to na vlastitom primjeru da se može u lokalnim sredinama gdje smo upravljali, gdje smo zatekli velika dugovanja koja smo morali podmirivati, to ćemo činiti ovdje u Zagrebu. Samo što grad Zagreb sa svojim proračunom ima ogromne mogućnosti i sve ove objekte koji su bili obećavani, koji su zapušteni i koji nisu privedeni svrsi, to će budući gradonačelnik grada Zagreba Zvonimir Troskot sigurno napraviti.